Neki su nas i pocijenili malo, rekli su da ne možemo. Mi smo stvarno ponijeli se kao jedna prava obitelj. Pokazali smo da, kao što vidite, ekipa pobjeđuje. Mislim, mi smo znali da moramo, da su to naše minute, te ključne minute, da ćemo pokazati tu karakter i jedan momčadski duh. Pokazali smo da ne pobjeđuje uvijek snaga, nego volja, želja i srce. Bilo je odlično, znači kakav može biti osjećaj kad osvojite nešto i to kad osvojite kod kuće. Tajna je u ekipi, u srcu, igrali smo jedan za sve. Kogod dođe, vidjet će ovakvu Hrvatsku. I kogod da je bio tu je stvarno dao sve od sebe. Ginuli smo jedan za drugoga, igrali smo stvarno iz utakmice u utakmicu sve bolje. A biti kapetan ovakve reprezentacije stvarno neopisiv osjećaj, stvarno nemam riječi. Radimo jednu veliku stvar, a to je pomičemo granice. Ostvarili smo svoj najveći san, svako od nas cura jako na to ponosna. I nadam se da će biti još ovakvih trenutaka, medalja i svega toga. Samo jako i samo snažno.